Agencija Imago je na ovogodišnjim danima komunikacija u Rovinju odnijela najviše nagrada i proglašena je najuspješnijom agencijom na EFI natjecanju, a koja je međunarodni simbol marketinške učinkovitosti. Možete li pretpostaviti kako će se ovogodišnje nagrade odraziti na poslovanje agencije? Hoće li to značiti više posla, zapošljavanje novih ljudi i možda mogućnost da vi birate klijente, a ne oni vas? Pa dobro, činjenica je da klijenti cijene agencije koje osvajaju nagrade, što je na neki način i normalno, ali ove godine nam nije nikakva iznimka i već smo zadnjih nekoliko godina agencija godine, tako da ne očekujem da će nam ovaj rezultat ovogodišnji nešto bitno novo donijeti, ali u svakom slučaju nas veseli kad smo uspješni, kad se u struci dokažemo kao eto bolji od ostalih. Znamo da marketinške trendove uglavnom prihvaćamo s velikih i zrelih tržišta. Koja je vaša nit vodilja kod stvaranja nekog proizvoda, to jest reklame? Pa ovako, mogli bismo reći da nam je prije svega brand na pameti i da uvijek mislimo o brandu prije nego o klijentu ili o sebi naravno. Dakle, uvijek pokušavamo stvari sagledati iz smjera brenda i raditi ono da sve što bi njemu bilo u maksimalnoj koristi. Imamo naravno neke svoje principe kojih se pokušavamo držati pri tome da budemo isto tako i maksimalno jednostavni, naravno originalni, ali to su neke stvari s kojima vas možda ne trebam zamarati. Obzirom na uspješnost agencije, pretpostavljam da je tim ljudi sjajan. Kako dolazite do takvih ljudi? Jeste li ikada radili takozvani headhunting po fakultetima, u smislu saznate tko je najkreativniji, najbolji student i ponudili mu posao? Pa ljudi su definitivno ključni u svakoj agenciji, dakle praktično se agencija sastoji od ljudi i veliku pažnju smo oduvijek pridavali upravo tome kako ljude biramo. Naravno, dok ste mali, vi možete puno nekako izravnije utjecati na to ko će se zaposliti, koga ćete zapravo zaposliti. Kad već prerastete 50 ili više ljudi, onda više baš i niste uključeni u svaki odabir svakog čovjeka i to naravno da se malo možda ti neki principi koji se držite u početku razvodne, ali definitivno i dalje jako, jako veliku pozornost posvećujemo upravo ljudima. Ja osobno konkretno idem po fakultetima i predajem upravo iz razloga ne bih li došao u kontakt sa nadarenim studentima koji bi eventualno bili potencijalni radnici u mojoj agenciji. Eto, to je lijepa vijest i za naš fakultet. Dejane, hvala za intervju i što ste nas počastili gostujućim predavanjem. Nema na čemu, bila mi je čast.